Evo jedna ok ideja, pa ćemo vidjeti da li će imati primjenu, da li će ljudi ovo rabiti, da li će ljudi zagristi i da li će im biti interesantno kupovati ovaj token. Idemo pogledati o čemu se radi, natrag smo za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu, opalite jedan like, puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala, hvala vam najljepše od srca, sekunda, vremena, Ništa ovdje nije bilo, nije neće biti financijski, niti kripto savjet. Čisto da znate, kripto tržište je rizično, ja nisam financijski, niti kripto savjetnik. Sve što kažem je isključivo moje vlastito mišljenje. Ispred nas je jedan projekt koji ja osobno nisam otkrio u nekoj kripto istrazi, da budemo maksimalno otvoreni i transparentni. Ovdje se radi o jednoj plaćenoj objavi, radi se doslovno o reklami. Ja ću vam pokazati o čemu se radi i sva odgovornost dalje ide na vas. Vi sami za sebe procijenite zanimaju li vas uopće ovakvi projekti i šta ćete vi sa ovim projektom, hoćete li ga čupati po njemu, kopati, nećete li i tako dalje. Htio sam samo podijeliti sa vama taj dio i mislim da moramo tako funkcionirati maksimalno, otvoreno i transparentno. Ispred nas je kripto All Stars. E sada, šta su oni zamislili? Šta su oni zamislili u kojem pravcu oni žele ići? Vidjeli smo nedavno jedan podatak da je u Americi samo u 2023. godini zvuči gotovo nevjerojatno 117 milijardi dolara su ljudi uložili u loto listiće. I sada, kad mi živimo u ovom svijetu, svjesni da recimo 117 miliju, milijardi dolara ljudi stave u loto listiće i onda nemamo se čemu čuditi kad shvatimo koliko ljudi kupuje mimove, koliko ljudi petlja po to priči i koliko ljudi sebi zaista traži neku šansu i priliku kroz MIM tokene i zašto je ta MIM scena toliko velika. Ovaj projekt oni pucaju da budu u top 10 MIM projekata na svijetu, da li će u tome uspjeti, ja ne znam, interes za sada, ako, ako, ako gledamo ovaj interes, ako gledamo kakav je pre-sale za sada, je ostalo jedan dan i 22 sata od ciljanih 1.4 milijuna, oni su već skupili 1.2 milijuna, međutim, o tom potom vidjet ćemo da li će projekt privući neki interes, puno veći interes zajednice, da li će ljudi zaista kupovati i tako dalje. Oni su zamislili priču kao da, da, bi, da bi, mogao razumjeti neko na najlakši mogući način, onako seljački najjednostavnijim rječnikom, e, Oni žele biti mjesto gdje ćete vi čuvati sve svoje druge mimove. Znači oni žele biti mjesto gdje ćete vi poslati svoj nam pojma pepe, svoj dođ, svoj floki, svoj bilo koji mim coin meme token gdje ćete vi čuvati svoje mim tokene kod njih i zato što ih čuvate kod njih da će, za nagradu ćete dobivati njihove STARS tokene. Eto tako je otprilike onako rječnikom koji može zaista svatko razumjeti sada da, da ne koristimo ove neke tehničke izraze, rječnik koji mogu svi razumjeti doslovno ono idu, idu, sa, idu sa ponudom kao ej, ekipa, ajde vi čuvajte kod nas sve vaše mimove, a mi vama za uzvrat dajemo tokene, da li će uh, publika to ovu priču, da li će ljudima to biti interesantno, zaista treba vidjeti kako će se stvari odvijati, ali i sami znamo i sami smo naučili, možeš imati najbolju ideju na svijetu, ali ako nemaš bogove u marketingu, ako nemaš jake ljude iz industrije koji ti rade marketing, koji će to pokazati na cijelom svijetu, da od toga nema ništa. Tako da jedna dobra ideja koja će zaista trebati jedan jaki ovaj puš i poguranaš da ljudi za to saznaju. A sad, priselj ko priselj, najlakša moguća stvara, ko želi. Želiku, pa takve stvari ljudi kliknu ovdje na connect wallet, imaju opcije coinbase wallet, metamask wallet, best wallet, wallet connect, kliknu na bilo koju od ovih opcija i dalje evo ga wallet connect i vi sad ovdje uzmete svoj wallet, skenirate ovdje, spojite se i hoćete vi sad zamijeniti uh, 100 dolara, milion dolara ili nemam pojma koliko zaiste na vama tu se ne bi uopće volio upuštati u prognoze, u projekcije i tako dalje. Ne Bože, to je ipak na svakome od vas da donosite uopće odluke. Prva najvažnija odluka da li uopće želite sudjelovati na mim tržištu. To je prva i najvažnija odluka. Druga odluka ako ste donijeli da ćete sudjelovati na mim tržištu sa čim ćete se štititi iz ovog normalnog tržišta. Da li će to biti Bitcoin, da li će to biti nešto drugo. Da li se spremate za poraz. Kažu nadaj se najboljem, spremaj se za najgore. Kad ulazite u mim, priču, vi morate u svakom trenutku biti spremni za najgore scenarije. A onda opet, koliko ćete se izložiti, šta očekujete, Pa tisuće, tisuće tu stvari. Tako da, evo ga, još jedan projekt u nizu, Crypto All Stars, A, možete pogledati, od njima imaju, imaju svoj uh, x nalog, ima 11.800 pratitelja, nemamo jednog jedinog zajedničkog prijatelja koji ovo prati, tako da vjerojatno, ne vjerojatno, nego po ovom što vidim, nitko od vas, nitko od vas ovo ovo ne prati, u njihovom, u njihovom white paperu ima dosta zanimljivih podataka, evo ovdje to, road map im je tu, možete pogledati road map, koga zanima, međutim ja sam vidio, gdje sam vidio, gdje sam ja to vidio, samo sekundu, aha, evo ga, tu imate kompletnu tokenomiju, koliko, gdje, kako, kol, koji postotak ide gdje i tako dalje, to sve možete sami provjeriti, to sve možete sami pogledati, kažem vam, ne želim biti neko ko vam sad daje savjete, pa da ja vama govorim da u nešto kupite, ili, ili da u nešto investirate, Re, kao što sam rekao na početku, radi se isključivo o promo objavi, a na vama je vaša osobna odluka da li ćete vi dalje kopati i da li će vama nešto privući dalje pozornost, pa da to istražujete, njuškate i tako dalje. Jedini savjet koji vam ja mogu dati je da pogledate malo naš portal kriptoteme.io i da pogledate neka druga videa tu za ostatku ako ste i mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!